U četvrtak sjednica Županijske skupštine i izglasavanje proračuna, najavljeni kapitalni projekti odgoja i obrazovanja. Kandidatkinje za predsjednicu Hrvatske Ivana Kekin i Marija Selak Raspudić na Korzu se družile s građanima. Provjerili smo ponudu adventskog sajma na Korzu. Počeli su dani Medicinskog fakulteta, studenti su organizirali dobrovoljno darivanje krvi i upisivali se u registar matičnih stanica Zaklade Ana Rukavina. Prestižni znanstveni časopis koji radi osvrt na područje umjetne inteligencije objavio je članak riječkih doktoranada. Vrijeme sutra umjereno do pretežno oblačno, u drugom dijelu dana ponegdje može pasti malo kiše, u gorju snijeg. Puhaće umjerena bura, navečer i jaka. Zračna luka Rijeka već duže vrijeme bilježi mali broj putnika i otkazivanje letova. Iz redovitog proračuna svake godine izdvajamo određeni iznos, čini mi se oko 100.000 eura, za unapređenje infrastrukture samog aerodroma. Većinski vlasnik zračne luke je država, ali čak ni ona ne poduzima ništa kako bi se aerodrom zadržao solventnim, rečeno na redovitoj konferenciji za novinare u sjedištu županije. Vijesti su alarmantne, mislim da EasyJet otkazao letove, mislim mi smo postali zbilja periferije. U četvrtak će zasjedati županijski vijećnici, a glavna točka skupštine je proračun. Moj dojam je da će se na kraju, pretpostavljamo, okupiti većina koja je do sada podržavala proračun i donesti taj dokument. Rečeno je kako je županija izdvojila 135.000 eura za talasoterapiju Crikvenica. Sklopljen je ugovor o javnoj nabavi nove inhalacijske jedinice. Za naglasiti je da je inhalatori talasoterapije u Crikvenici jedinstven na području cijele Hrvatske i dijela Europe. Bilo je riječi o velikom zdravstveno-socijalnom projektu pokrenutom u Gorskom Kotaru. U pitanju je prenamjena prvog kata zgrade Doma zdravlja u Dom za starije osobe. Prije dva tjedna potpisan je ugovor s izvođačima radova gdje je naglašeno kako njega pacijenata ne smije patiti ili stati zbog radova. Da se tamo zdravstvena zaštita ne pruža samo za Delnice, nego i za šire područje Gorskog Kotara i da većina onih ljudi koji dolaze iz okolnih naselja tamo dolazi javnim prijevozom, odnosno autobusima koji većinom, odnosno 90% voze u jutarnjim satima. Zdravstvena zaštita će se pružati u periodu svaki dan, svaki radni dan od ponedjeljka do petka u periodu od 7 sati ujutro do 12 sati ujutro. Invazivni dio radova obavljat će se tako u popodnevnim satima i vikendom. Zamjenik župana najavio je kako zbog radova muzejska građa Pomorskog i povijesnog muzeja Hrvatskog primorja iz Guvernerove palače seli na novu lokaciju. Muzej će funkcionirati putem svojih dislociranih jedinica. Dakle, znate da mi imamo tamo, u Lipi imamo muzej Lipa Pamti, imamo zbirku u Kastvu, a novina je da će jedan dio radionica i ovih drugih aktivnosti koje je muzej provodio sa građanima biti preseljeni u Nižanovu kuću. Za kraj godine izašla još jedna rang lista stipendija. Ukupno za studente deficitarnih zanimanja su predviđene 37 stipendija. Iznos stipendije po sve tri kategorije je 160 eura. Odabrani su prema kriterijima, odnosno prema postojećem pravilniku, odabrani su i učenici i studenti. Primorsko-goranska županija u suradnji s ministarstvom financirat će novi motorni brod za Pomorsku školu Bakar. Projekt je vrijedan 5 milijuna eura. U petak je dan Pomorske škole Bakar i na toj svečanosti će se potpisati ugovor o namjeri izgradnje novog školskog broda Vile Velebita. Pomorska škola Bakar obilježava 175 godina djelovanja. Nezavisna kandidatkinja za predsjednicu Republike Hrvatske Marija Selak Raspudić posjetila je Rijeku u jeku prikupljanja potpisa za službenu kandidaturu. Rijeka je onaj takozvani tvrdi orah, taj tvrdi orah koji jedva čekamo probiti. Ali znate kako je sa svim tvrdim orasima. Jednom kad se probije, koliko čujemo u Rijeci, onda ljubav traje zauvijek. I vjerujemo da će ta ljubav upravo nastupiti na ovim izborima.
Svoju je kampanju nazvala čistom političkom romantikom, jer kaže svi zajedno prikupljaju potpise i obilaze Hrvatsku. Ljudi koji volontiraju u ovoj kampanji uzimaju neplaćeno da bi mogli sudjelovati, jer to je skupina entuzijasta koja se okupila bez ikakve koristi za sebe zato što vjerujem u političku promjenu. Za promjenu ističe ona je spremna, a prema komentarima koje dobiva kaže spremni su i građani. Mi nismo osuđeni na ovakvu političku situaciju. Mi itekako možemo zajedno prekinuti status quo. Možemo ga prekinuti već na ovim izborima. I ja ću preuzeti odgovornost da budem glas te čestite i normalne Hrvatske. Hrvatske koja želi i sama preuzeti odgovornost za svoju zemlju. Dodala je kako joj ljudi prilaze s velikom podrškom, ističući koliko im je drago da se pojavio netko normalan. Ova kampanja učinila je nešto posebno. Ona je i mene kao saborsku zastupnicu, koja stoji iza zatvorenih vrata, potpuno otvorila prema ljudima. Tokom prikupljanja ovih potpisa, oči u oči, susrela sam se sa jednom čitavom, normalnom i čestitom Hrvatskom, koja sve ovo trpi, ali želi promjenu. Građane je pozvala da ne rasipaju glasove, te omoguće čistoj i čestitoj Hrvatskoj da konačno dođe na vlast. Jedina sam koja se u drugom krugu može suprotstaviti Zoranu Milanoviću i prekinuti ovaj status quo. I zato i danas iz Rijeke pozivam sve građane Republike Hrvatske da ne rasipaju svoje glasove, da omoguće da u drugom krugu predsjedničkih izbora imamo osobu koja je potpuno nezavisna i nestranačka i koja može odnijeti pobjedu. Zaključila je Selak Raspudić kako ona želi biti glas nove konstruktivne Hrvatske, jedine Hrvatske koja dugoročno može donijeti kvalitetnu promjenu i politički prodisati. Utrka za Pantovčak trenutno je u fazi prikupljanja potpisa podrške birača kojih moraju skupiti 10.000 do 10. prosinca. Tri dana sam cijelo vrijeme na cesti skupa s volonterima, s članovima stranke, sa građanima. Imamo ono, skupili smo potpisa puno više nego što smo mislili do sad, tako da to nam uljeva zapravo optimizam i za prvi krug izbora. Vjerujem da će sve biti upravo onako kako sam zacrtala, a to znači drugi krug i onda Pantovčak. Kekin je prije druženja na korzu s građanima u gradskoj knjižnici Rijeka sudjelovala na dijalogu s mladima zajedno sa protukandidatkinjom Marijom Selak Raspudić. Prenijela je dojmove s terena. Naše građane muče osnove dobrog života. Dakle, muče ih njihove ono premale mirovine, muče ih nesigurni poslovi, jadne plaće, mlade muče to da ne mogu dobiti stan nikada. Ono, evo sad imamo hrpu mladih tu na štandu koji su došli upravo zato. Ja sam sigurna, između ostalog, jer to prepoznaju. Muče ih liste čekanja koje su beskonačne, muče ih to da ih ti isti koji ih stavljaju na liste čekanja šalju u svoje privatne poliklinike. Kaže da njeni birači imaju osjećaj kako kroz nju mogu reći u lice premijeru svoje probleme, a ona misli da predsjednik bez obzira na male ovlasti može utjecati na promjene. Ja mislim jako puno. Dakle, sad samo zamislite, ja sigurno već 4-5 godina govorim o tome da se otima iz javnog zdravstvenog sustava i da se prelijeva u privatni. Dakle, čitavo vrijeme. Pitala sam to Plenkovića valjda 20 puta. Sad zamislite, dakle, sve što je Milanović ovih 5 godina rekao, mi smo gledali na dnevnicima. Zato predlaže da umjesto međusobnih pogrdnih naziva treba upozoravati na konkretne stvari. E sad zamislite da umjesto da smo slušali o kako je ono bilo jazavci, šareni i ne znam šta, da smo slušali svaki put koliko je bio koji ugovor ono HDZ-ovim jatacima. Mislim, ako to stavljate u takav fokus, onda ni oni ne mogu raditi šta god im padne na pamet. Za kraj druženja na korzu poslala je poruku građanima. Nikad nemojte povjerovati da su svi isti. Nikad nemojte povjerovati da nemate moć, imate svu odgovornost i svu moć i sve je na vama i možemo se riješiti onih koji 20 godina nas drže u ovom istom stanju. Ne možemo birati iste ljude i očekivati bolja rješenja. Iz Državnog izbornog povjerenstva apelirali su na kandidate da ne donose puno veći broj potpisa od 10.000, kao i da svaki birač svojim potpisom može podržati samo jednog kandidata, te da će važeći biti onaj kojeg neki kandidat prvi donese u povjerenstvo. Prvi vikend adventa je iza nas. Na korzu su otvorene adventske kućice prepune raznih proizvoda i slatkih užitaka, poput fritula. Ponudu imamo s nutelom, bijelom čokoladom, karamel, jagoda. Cijene su, imamo orasi, imamo kekse, oreo,
Onda imamo palačinke s marmeladom, sa nutelom. U ponudi imamo nakit od nehrđajućih ćelika, bez nikla. Imamo naušnice, ogrlice, narukvice i prstenje. U ponudi su i poznati domaći primorsko-goranski likeri. Ovdje imamo 20 vrsta rakija, fjuman fjumanka, pelinkovac mali zmaj koji je već trukan sa narančom i limunom, naš džin torpedo i elefante, par vrsta likera, rakija. Evo tu smo već 20 godina na Korzu. Dobrodošli su nam svi, već smo tu prepoznati. Svoju kućicu i ove godine ima Armada. Imamo vam zimske hudice, imamo vam šalove, pljoske, danas nam dolazi vino, kratke majice, beđevi privjesci. Tu je i velika ponuda meda i domaćih pripravaka savršenih za ovo doba godine. Znači sve su proizvodi prirodni, ljekovito bilje, čajne mješavine, biljni melem, eterična ulja, hladno prešana ulja. Znači imamo tu nešto i propolisa, borove iglice od meda, hidrolate, crni kim za jačanje imuniteta, konoplja za čišćenje organizma, aronija, bučino ulje i jabučni domaći ocet. Već smo prisutni na adventskim događanjima na Korzu Riječkom, pa gotovo 20 i nešto godina. Nudimo med, proizvode od meda, cijene su, pa mislim, pristupačne za svakoga po nešto. Cijene su raznolike. Moglo biti bolje. Možda je bolje kad dođemo na večer. Sviđa mi se to što je dobar izbor mesa i što je dobar izbor pekarskih proizvoda i fritula, s time da meni je možda malo previše ponude čarapa, kapa i toga što zapravo sad možemo nabaviti u bilo kojoj drugoj trgovini. Pa nema ništa posebno kao i obično, kao u Rijeci uvijek ugodno i tako i da ima za sve. Htjela bi vidjeti možda više goranskih proizvoda, nečega domaćeg, recimo različitih džemova, zimnica, nečega što ne možemo samo tako nabaviti u bilo kojoj drugoj trgovini. Adventske će kućice biti otvorene do 5. siječnja od 10 do 22 sata. Dani Medicinskog fakulteta u Rijeci otvoreni su hvalevrijednom akcijom. Pa u danima Medicinskog fakulteta odvija se naša tradicionalna krvavica. To je zapravo tradicija gdje studenti medicine doniraju krv. Ove godine imamo i novost, a to je upis studenata medicine u registar darivatelja matičnih stanica Ane Rukavina. Mislim da je ovo zaista sjajna stvar da se motiviraju ne samo za darivanje krvi, nego evo i krvotvornih matičnih stanica, jer zapravo nikad ne znate kada možete postati doslovce nečiji heroj i spasiti nečiji život. Upravo proširenje tradicionalne akcije darivanja krvi upisom u registar matičnih stanica zaklade Ana Rukavina nešto je čime se ponose kao i odazivom. Jako smo zadovoljni, međutim voljeli bi da to bude više i što se tiče samih registara za matične stanice, ali i za transfuziju krvi. Pokazuju koliko im je stalo do zajednice, koliko su oni upisom medicine odredili svoj životni put pomaganju drugima i koliko bez obzira ovi naši dragi budući kolege, neki će biti možda transfuziolozi, neki će se baviti drugim strukama, ali većini njih će krv kao resurs biti važan u radu. Jutros je položeno cvijeće na grob braće Branketa koji su donirali za izgradnju zgrade početkom 20. stoljeća, a zatim je odana počast darivateljima tijela na spomeniku na groblju Drenova. Sutra je sjednica fakultetskog vijeća gdje ćemo se oprostiti od naših umirovljenika, nagraditi najbolje studente i nastavnike. Nakon toga u srijedu imamo promociju diplomanata naših koji su diplomirali u prošloj akademskoj godini. Tu će biti preko 200 novih diplomanata, novih liječnika, novih sanitarnih inženjera, novih medicinsko-laboratorijskih dijagnostičara po prvi put ove godine. Engleski ili neki drugi strani jezik nije rijetkost na fakultetu, u što smo se mogli uvjeriti i tijekom akcije, jer fakultet nudi i studij na engleskom, što se pokazalo kao pun pogodak. Jako smo zadovoljni, svake godine upišemo 50 studenata na studiju na engleskom jeziku koji dolaze iz cijele Europe i čak i iz preko oceanskih zemalja, tako da je to odlično. I zahvaljujući tom studiju smo se etablirali na tom području Erasmusa, kako imamo studij na engleskom, onda smo zaista prihvatljivi studentima iz Europe koji dolaze, mislim da ih ove godine 10 koji su uključeni na našem fakultetu.
a strani studenti koji su se htjeli odazvati akciji darivanja krvi nisu mogli jer zakonski moraju imati u Hrvatskoj godinu dana prebivalište, no bitna je namjera i dobra volja studenata i zaposlenika, te je prikupljeno 29 doza krvi i 24 uzorka za bazu matičnih stanica. Usvajanje, studiranje na ovaj način je jedan oblik modernog studiranja sa prihvaćanjem toga da kreću u život koji će biti neodvojiv od cjeloživotnog učenja i cjeloživotnog pomaganja zajednici na najosjetljivim mjestima. Tijekom tjedna još su na rasporedu i znanstvene tribine te niz događanja s ciljem upoznavanja novih i budućih studenata s najstarijom i najvećom sastavnicom Sveučilišta u Rijeci. Prestižni znanstveni časopis Nature Machine Intelligence, koji radi osvrt na područje umjetne inteligencije, potkraj studenog objavio je članak mladih riječkih doktoranada. Recimo, tražite lijek za gripu, morate ispitati mnoge molekule da biste došli do molekule koja vas zadovoljava. E sad, to je vrlo teško, iziskuje jako velike resurse. Istraživanje novog lijeka u prosjeku traje 10 godina i iziskuje 2 do 3 milijarde dolara. Ono što smo mi napravili je napravili smo modele umjetne inteligencije koji mogu vrlo brzo i efikasno pretražiti taj veleban kemijski prostor i ukazati na spojeve koji bi bili potencijalno rješenje problema kojeg rješavamo. Peptidi se mogu smatrati transporterima lijekova do ljudskog organizma. Mi možemo u Hrvatskoj raditi velike stvari, samo moramo biti pametni oko toga. Zato smo mi razvili AI koji se navigira u jednom prostoru 10 trilijuna mogućih sekvenci. Mislim da smo kao tim napravili puno toga od onoga što nam dano od Hrvatske zaklade za znanost. Bili smo jako pametni oko tih financija i mislim da smo imali veliki uspjeh. Ovih petero mladih znanstvenika prvi su Hrvati čiji je članak objavljen u ovom prestižnom britanskom časopisu. Ujutro kad sam se probudio i vidio mail da je rad prihvaćen, to je da smo dobili odgovor od recenzenata, da su nam dali priliku da se rad objavi ako popravimo stvari koje su oni prigovorili. Naravno, smo svi bili jako sretni. Naravno, mi uvijek tražimo časopis u koji bi poslali naš rad na objavu, pikiramo na časopise koji su čak malo više od onog što mi mislimo da bi realno bilo izvedivo. Studenti su u istraživanje i pisanje članka uložili 2 godine. Odlična stvar ovog algoritma je što je on izbacio kompletno nove sekvence koje nisu nikad do sad bile u biti prijavljene u nikakvim literaturama. I evo, ja sam onda provela jedno mjesec dana danonoćnih u labosu za samo u biti 5 sekvenca koje smo mi testirali. Isti taj posao bez algoritma umjetne inteligencije obavljao bi se godinama. Bitno je napomenuti da je ovaj naš model nadišao točnost najboljih modela iz literature s kojima smo se usporedili i na taj način možemo s većom točnošću tvrditi da smo nadišli druge rezultate i da smo pomogli našim kolegama sa biotehnologije da ubrzaju svoj posao. Petero mladih ljudi i puno volje svrstali su tako Riječko sveučilište na sam tron po znanstvenom podmlatku. Blagdani su vrijeme sreće i darivanja, ali i noćna mora za okoliš. Količina otpada za vrijeme blagdana u pojedinim se gradovima čak udvostruči. No u Puli je situacija ipak malo drugačija, jer ovdje građani već drugu godinu za redom biraju održivu alternativu. Najam božićnog drvca u teglama. Već prvog dana odaziv je nadmašio očekivanja. Trećina od ukupno 200 naručenih drvaca već je pronašla svoje privremene domove. Najam drvca košta od 35 do 45 eura, ovisno o visini drvca, a cijela je procedura vrlo jednostavna. Dođete ovdje, uzmete borić, uplati se puni iznos i povrat je sa računom, dakle nakon nove godine. Postoje 2 opcije, ili posaditi drvce u vrtu ili ga vratiti u Herkulaneu. Kod vraćanja borića uz račun povrat od 50% novca nazad. Uz najam drvaca, Herkulaneja je građanima podijelila i 40 kompostera. Ovo je naš doprinos zelenijem gradu. Potičemo naše sugrađane da razmišljaju dugoročno i čine male korake za bolje, zdravije i zelenije sutra, kažu iz Herkulaneje. U ovom božićnom vremenu pokušavamo isto tako potaknuti sve naše sugrađane na razmišljanju o odgovornom postupanju sa okolišem i sa otpadom općenito. Ovo je promotivna akcija, cilj je osvještavanje građana, nije cilj da budemo konkurencija svima onima koji žive zapravo od uzgoja božićnih drvaca, pa tako smo gledali da i cijena bude u tom smislu i količina da bude ograničena. Akcija traje od ponedjeljka do petka od 14 do 17 sati, sve do isteka zaliha.
Gradonačelnik Filip Zoričić zajedno s predsjednicom Slovenskog kulturnog društva Danicom Avbelj i velečasnim Rikardom Lekajem u nedjelju 1. prosinca upalio je prvu adventsku svijeću kod fontane u Čiskutijevoj ulici u Puli. Svečanost paljenja prve svijeće prigodnim repertoarom blagdanskih pjesama popratili su članovi Slovenskog zbora Encijan. Cijeli grad zasjao je u popodnevnim satima kada su i adventske kućice svoja vrata otvorile posjetiteljima. Dobro večer, evo da čujemo čega sve ima u ponudi u ovoj zanimljivoj, veseloj kućici. Svega ima. Znači, kuhani džin, kuhana kanela, kuhano vino normalno i onda imamo još vrući aperol, pa sajder alkoholni, bezalkoholni. Svašta nešto. Što gosti za sada najviše traže? Kuhani džin pijaca. Naš kuhani džin. Ćao, dečki, dobro večer. Evo da čujemo što ima kod vas ovdje u kućici, što nam nudite ovih mjesec dana? Suhomesnatu ponudu i sir istarski, sve istarsko i tople napitke. Džin, ovdje je naš barben, on je glavni za to. Park grada Graca ponovno je postao epicentar zabave za djecu. Osim svjetlećih hodača na štulama, mališane u raskošnoj kućici djede i bake Mraz dočekali su baka Mraz i vilenjaci. Djeca su onako posebno oni najmanji nekako boje djedice, a što je s bakicom? Da li se boje bakice, bake Mraz? Bake Mraz se ne boje. Ne boji se niko. Ne. U tome ne. Je vaša prednost, možete se približiti više. Da, djeci. Oni nas zagrle i vole da se slikaju sa mnom. Mi držimo krilo, neki koji, rijetko koji plaća, ali glavnom vole. Jer smo mi otvoreno lice i onda... A Djeda Mraza se malo boje. Djeda Mraza se malo boje. Ali isto vole da dođe. Kad će doći? Doći će. Kada će doći Djeda Mraza? Jednu sedmicu prije Božića. Sedmicu prije Božića, da, može da. Se ovdje slikati. Da. Ovdje zapravo šalješ crtež Djeda Mrazu. Da. A, i napisala si mu svoju božićnu želju. Da. A hoćeš li ispričati meni i gledateljima što želiš za Božić? Želim Eloelku. Koga? Eloelku Glu. Aha, Lolutku. I za svoju sestru Tetra i Pelene i Zvečku. I Tetra Pelenu za sestru i Zvečku. Kako ti misliš na svoju sestru? Bartol, evo, da li ćeš ti poslati pismo Djeda Mrazu? Da. Da, što ćeš mu napisati? Da hoću veliki autić. Kakav veliki autić? BMW. Romobil. Romobil. Stol. Stol? Da. Kakav stol? Neki potreba? Za školu. Stol za školu, jako lijepo. PlayStation 5. Dobro. Slušalice i neku igricu. Od gada imate kutića. Pa super, jako je lijepo, sve je okrašeno, sve svijetli i mislim da je baš super. Ima jako puno stvari za jesti, jako puno stvari za raditi, pa da, super je. Goran, kako je vama večeras ovdje? Predivno. Evo čekam dijete, išao kod djeda Božićnjaka, uživamo, lijepo je. Da. Što vam se do sada najviše svidjelo ovdje u parku grada Graca? Vino. Na Portarati glazbeni program u sklopu kojega će se tijekom adventa održati 16 koncerata otvorio je bend Yellow Sick. Najveća novina ovogodišnjeg adventa je Advent u areni, koji svoja vrata otvara 6. prosinca u 18 sati. Ulaz u arenu bit će besplatan, a klizalište će se naplaćivati. A kako bi svi koji dođu ovdje ne bi se još pobrinuli da moraju platiti parking, osiguran im je i besplatan parking. To je gotovo pa najvažnija stvar. Dakle, svi koji dolaze možda malo dalje nego iz gradske jezgre ili iz pulskih kvartova i neće doći u Pulu pješke, parking je svugdje besplatan od 17 sati. Dakle, i na Karolini i ovdje u gradu, osim naravno u holder zoni.
gdje kao i u drugim mjesecima nije moguće parkirati auto, ali sva druga parkirna mjesta diljem grada su besplatna, tako da niko ne mora dodatne novčiće plaćati za parking, nego mogu ih potrošiti ovdje na Adventu.